Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Počinje emisija Nakon bojišnice. Ostanite s nama. Sa mnom je danas povjesničar, autor nekoliko dokumentarnih filmova i knjiga o Domovinskom ratu, voditelj i urednik podcasta Di si bio 91. godine, Borna Marenić. Borna, lijep pozdrav, dobrodošao u emisiju Nakon bojišnice. Evo, hvala Mihajle na pozivu koji je bio dosta davno, ali evo, drago mi da smo napokon se našli da ćemo realizirati ovu emisiju. Odnosno, bome je, hvala još jedan put. Malo popričati. Da, naravno. Hvala još jedan put na dolasku. Moram reći da si ti zapravo na neki način podsjetnik na ono naše najsjajnije razdoblje iz hrvatske povijesti na 90. godine. Htio bih da odmah krenemo s pitanjima, a to je, dakle, vezano za popularizaciju Domovinskog rata. Što te zapravo motivira da već dugi niz godina pišeš, snimaš i progovaraš o toj tematici? Pa evo, teško je to objasniti, naravno. I često sebe pitam to pitanje. Jednostavno nekakav unutarnji poziv. Ne mogu sad reći, nije mi netko bio u Domovinskom ratu, niti imam neko iskustvo Domovinskog rata, ja sam 92. godište, jel, da sam nešto doživio i proživio. Jednostavno, još kod dječak, zanimalo me ruševine, što je to, što se događalo. I to je, ta znatiželja je rasla i eto, upisao sam studij povijesti jer mi je povijest dobro išla. Nisam ga upisao sa nekom namjerom da ja sad budem povjesničar, znanstvenik vezano za Domovinski rat i tu temu, nego jednostavno kad sam upisao studij povijesti, onda sam shvatio ono, ok, a šta sad? I jednostavno prirodno nekako u sebi sam osjetio poziv da se krenem baviti tom temom. Nisam mislio da ću ostvariti to sve što sam ostvario tada. Ja sam pokrenuo tu famoznu Facebook stranicu, dogodilo se na današnji dan Domovinski rat, koja sad broji 135.000 pratitelja. Tad je meni, kad je bilo 1000, to je meni bilo, Mihajle, što se događa, zašto ovih 1000 ljudi me prati. Ja sam to više počeo pisati radi svojih vršnjaka. Znaš i sam najbolje koliko je zapravo oskudno znanje o Domovinskom ratu, no, pogotovo nakon osnovnog i srednjoškolskog obrazovanja, da malo kod njih nešto potaknem. Zaista nisam znao kamo će se to razviti, u kojem smjeru, i eto, drago mi je da je dragi Bog usmjerio u tome da mogu i živjeti od toga. Uh-huh. 30 godina je, možemo reći onako, pod navodnicima prošlo od Domovinskog rata, od završetka svih tih ratnih zbivanja. Imamo li mi danas kao narod uopće sliku o tim vrijednostima koje su proizašle iz tih 90. godina, iz tog cijelog obrambenog rata u kojemu su mnogi podnijeli i žrtvu, u kojemu su protjerani mnogi civili, u kojemu je porušena infrastruktura u našoj državi. Da, jesmo li svjesni zapravo toga što se 90. godina događali ili još uvijek zapravo... Gle, to je pitanje koje svatko od nas može postaviti samome sebi. I ti kada si rekao u uvodu u razgovor najsjajnije razdoblje novije hrvatske povijesti, definitivno, ali sve ovo što si sad rekao potvrđuje i da je bilo stvari koje nisu toliko sjajne, koje su duboko bolne i koje i naše društvo su obilježile, društvo u kojem živimo danas. Jesmo li svjesni vrijednosti Domovinskog rata? Mislim da nismo. Ja, evo, to je iskreno moje mišljenje, općenito ocjena društva. Sad, velim, svaki pojedinac može za sebe reći svoje, ali mislim da kao društvo mislimo da je ova država nam onako, ko da smo je ono, evo, izvolite državu, a nije bilo tako, bilo je puno, puno gore i ova država nikako nije nastala samo tako, bila je težnja hrvatskog naroda, znamo da je bilo neuspješnih pokušaja puno kroz povijest, da se tako nešto životvori i nismo svjesni koliko je to zapravo kroz povijest se pokušavalo pronaći neki model da imamo ovo što danas imamo, modernu hrvatsku državu, demokratsku državu sa tim nekim vrijednostima zapadnim i... Teško pitanje, ali evo, moj konačan odgovor bi bio da nismo svjesni. Ti zapravo pokušavaš to promijeniti. Koliko to zapravo... ima li to smisla? Da, je li to Sizifov posao? Je li to baš to? To je opet jedno pitanje koje se stalno pitam. Stalno, zaista. I moram sam sebi dati odgovor da ima smisla, jer... kako bi ja to radio da mislim da nema.
Jednostavno, mi povjesničari se vodimo onom, to i ti najbolje znaš, povijesti učiteljica života, da se ne vodimo njome, naše zanimanje nema smisla. I zaista se nadam da, ako ne kod društva, kod pojedinaca mogu promijeniti percepciju tih događaja, tih ljudi, koje je dobrim dijelom kasnije nakon Domovinskog rata narušena, odnosno iskrivljena. I evo, svaki dan mi potvrđuje da uspijevam u tome. A sad pojedinac po pojedinac, nešto će se možda promijeniti u globalu, možda će taj pojedinac nekome drugome promijeniti sliku i odnosno upotpuniti sliku ili bilo što drugo, da ljudi postanu svjesni da ova država je zaista izborena, da nije dobivena na lutriji nekakvoj. Koliko je onda zapravo izazovno sve to raditi što ti radiš, ali možda zahvalno s druge strane? Izazovno i zahvalno, da, je, oboje. Evo, pada mi na pamet jedan težak razgovor danas koji sam vodio sa jednim od dragovoljaca obrane Vukovara. Tu svako od živućih svjedoka svoj događaj, jedan događaj se dogodio, svako ga gleda svojim očima, svako vidi svoju ulogu drugačije možda nego što neko drugi vidi, i tu zaista je teško pomiriti toliko različitih pogleda. Evo, i ti si radio i isto intervjue i razgovore sa tim ljudima i znaš da nekad isti događaj, dvoje ljudi priča o njemu, potpuno drugačija slika, ti više ne možeš povezati. Tako da pokušavam se osloniti na dokumente, na nekakve izvore autentične onog doba i nekako ih dovesti u relaciju sa svjedočanstvima koje danas prikupljam. I često tu bude kolizija, ali zaista mislim da je to jedini način. Tako da, bio sam kod kolegice na jednoj televiziji N1 i rekao sam nešto u tom stilu da je dosta nezahvalno baš to što svako ima takvu percepciju svoju i svako je uvjeren u svoju istinu, a univerzalna istina ne postoji. I onda su stavili naslov članka na tom portalu njihovom, mislim da je pisalo kao nezahvalno istraživati Domovinski rat jer su svjedoci još uvijek živi. To je grozno bilo. Da. Zamisliš kako je to pročitati nekom od dragovoljaca, od branitelja. I ja sam ih zvao odmah, dajte promijenite to. Stvarno treba stvari imati u kontekstu. I nezahvalno je, ali i vrlo zahvalno, i ovo je sve utrka s vremenom, da se što više tih svjedočanstava prikupi. Nije lako, ljudima otvaraju se rane, ja im kopam po tim ranama, ja sam toga svjestan, nekad je to izrazito teško, pogotovo obitelji, majke, roditelji, to je baš osjetljivo, ali jednostavno sve sa onim višim ciljem o kojem smo pričali u prethodnim pitanjima. Upoznan si puno ljudi, puno dragovoljaca, branitelja, pa i civila, pretpostavljam, isto tako i žena braniteljica. Cijenimo li, imamo li zapravo uistinu te naše prave heroje iz Domovinskog rata? Pa, meni je teško dati nekakvu objektivnu sad ocjenu, jer sam toliko u tome da sam presubjektivan. Zaista bi možda to trebalo pitati, to je možda pitanje više za nekog tko to gleda iz neke ptičje perspektive, od ozgo. Ja, evo, imam dojam da cijenimo što se toga tiče, jer zaista tisuće ljudi prate moj rad. Gledaju moje emisije, filmove, podcaste, prate portal Domovinski rat HR, tu Facebook stranicu na kraju krajeva, Instagram, svugdje. To su tisuće ljudi. I zaista vidim po njihovim stavovima, komentarima, da percipiraju te ljude koji su dali život u Domovinskom ratu, pa čak neovisno jesu li otišli dragovoljno u njega ili su bili mobilizirani, svjesni su da njihova žrtva je itekako vrijedna. I evo, zaista mislim da na pravi način se vrednuje, evo, barem to je moja percepcija. A što se tiče živih ljudi, doista je teško pričati o tome, jer svatko od njih je neki svoj put poratni uzeo, neko je otišao u politiku pa ga se više ne gleda kroz tu prizmu ratnog heroja, nego kroz prizmu političara. Vidimo Tomu Medveda koji je bio jedan od najboljih pripadnika prve gardijske brigade koja je bila najjača
postrojba Hrvatske vojske. Vidimo da ga danas mnogi ne gledaju kao takvog čovjeka, nego ga gledaju kroz prizmu a koalicijski partner. Ovoga što radi zadnje dvije godine, ili tri ili četiri. Tako da, teško je tu sad. Tomo je definitivno ono heroj par excellence, ali evo, neki pojedinci u društvu ne gledaju ga tako. Tako da, teško je tu sad, što se tiče živih ljudi, posložiti kockice i nazvati stvari pravim imenom, jer eto, jednostavno društvo više eto, gleda na taj način možda kroz tu prizmu, on je političar, on je ovakav, on je onakav. Ja mislim da ne bi trebalo politiku miješati u te stvari, ali to je jedno od idućih pitanja, najavio to si mi ga. Pa onda evo, prepustit ću ti da ga malo formuliraš, da me usmjeriš. Pa to je zapravo, baš kao što si rekao, iduće pitanje, je li možda taj dio hrvatske povijesti previše danas ispolitiziran, a nije bio neposredno nakon rata? Ili je to zapravo cijelo vrijeme otprilike isto nakon što se završila ratna zbivanja? Pa definitivno je više bio politiziran za vrijeme ratnih zbivanja, jer je politika vodila rat. To je sad, to nužno ide jedno s drugim. Ali danas u smislu neke negativne percepcije. Aha, u smislu negativne percepcije. Pa ja mislim da je manje. Definitivno nakon 2000-te stvari nisu više bile iste. I kada je počeo taj takozvani proces detuđmanizacije, stvari su jednostavno otišle u nekom drugom smjeru. Ja bih rekao, moja osobna ocjena je u krivom smjeru, ali ide to na bolje i nekako se vraća klatno na sredinu. Ja, to je moj dojam. I kroz obrazovni sustav, gdje sve to bilo gurnuto u jednu krivu stranu, sve nekako sad možda dolazi na svoje mjesto. Velim, opet meni je tu teško dati neki objektivni dojam, ali svakako politika bi trebala više prepustiti nama povjesničarima da se bavimo Domovinskim ratom, a manje da se oni bave njime. A eto, naravno da oni uvijek će gledati svoje interese, političari u tom svemu. Domoljublje je itekako unosan biznis i razni se političari vole busati u prsa ovako pred kamerama, s druge strane možda interesi koje zastupaju kroz ta svoje djelovanja su potpuno oprečni. Tako da to je jasno svim gledateljima, pretpostavljam da se toga treba kloniti i da svatko ko uđe u politiku bi trebao zaista biti iskren po tom pitanju, jer mislim da birači prepoznaju ko tu mulja, a tko ne mulja. Spomenuo si malo prije obrazovni sustav i naše zapravo mlade generacije koje bi tek trebale saznati ili tek saznaju neke činjenice iz Domovinskog rata. Pa me zanima, snimao si filmove, pretpostavljam da su i oni bili publika koja je gledala te filmove, a onda uz to se nadovezuje moje sljedeće pitanje, to je tvoji projekti u budućnosti. Ajmo prvo mlade, onda koliko imamo vremena? Ja sam sad izgubio pojam o vremenu. Imamo za dva pitanja, onda da i mlade i buduće projekte odradimo. Da, mlade jako interesira. Baš imaju izrazitu potrebu za time da ili upotpune sliku koju su im roditelji stvorili i kod kuće su je dobili, ili da saznaju uopće nešto o tome, jer kod kuće je to bila nekakva tabu tema, nemoj pričati o ratu, to je recimo bio slučaj kod mene. Dakle, mladi zaista žele znati što se događalo i većina njih mari za to. To je moj dojam, evo, ali opet ga dobivam kroz te kanale koje ja imam prema njima. Evo, na Instagramu su uglavnom mladi ljudi. Na Instagramu imam preko 8000 pratitelja. To su mahom, iz moje percepcije 92. godište, dakle 30. godišnjaka, to su za mene djeca. Obrazovni sustav to ne prati na pravi način još uvijek. Još uvijek tu ima itekako prostora za napredak, ali znamo da je tu dosta toga i do inicijative koju će profesori povijesti pokazati i afinitete prema tome da se to razdoblje obradi na pravi način. Znamo svi našeg kolegu Dinu Mataza koji maltene djeci u 5. razredu krene kroz malo upoznavati ih s time što se događalo. Ali postoje kolege koji jednostavno preskoče to i ne poštuju čak ni kurikulum jednostavno, kojim šta može, preskoče to razdoblje, škakljivo im je ulaziti, pa ne znamo.
djeca su iz raznih miješanih, iz miješanog braka, pa neću sad to, znači u rukavicama se ta tema još uvijek drži, tako da... Ali realno sva povijesna razdoblja su škakljiva. Uvijek imamo dvije strane. Pa ja bih rekao čak da je kod nas škakljiviji ovo drugi svjetski rat nego domovinski rat. To su stvari potpuno jasne. Ali, evo, imam feeling da se to mijenja. Imam osjećaj da zaista to ide u nekom zdravijem smjeru. A što se tiče budućih projekata, ove godine 4 dokumentarca za HRT. Znači, izgorio sam, Mihajle, i baš sam odlučio malo sad stat na loptu, dobit ću još jednog sina sada, potkraj ljeta, i želim se malo i njemu posvetiti, i bebi novoj, i malo sam rekao sa filmovima ću stati, jer zaista od 2018. svake godine za HRT sam radio nešto, to je sad već preko 10 dokumentaraca. I malo sam se i na neki način zasitio, imam neke želje koje bi volio realizirati u budućnosti, planiram neke veće projekte i za 2025. Mm-hmm. A kada će biti okrugla obljetnica ove 95. Mm-hmm. 30 godina od svih tih događaja koji su zapravo rezultirali pobjedom Hrvatske u Domovinskom ratu. A sad sam se fokusirao više na podcast Gdje si bio 91. koji je na YouTube-u mogu gledatelji pronaći na kanalu Domovinski rat Borna Marinić. Pokušavam dovesti autentične svjedoke, zaista ljude koji imaju što za reći, koji znaju to ispričati, i nadam se da tome uspijevam. Evo sad sam snimio 30. podcast, bio mi je u 29. evo i heroj ovog kraja, Zvonko Kožnjak Paja. Jako mi je drago da smo snimili dobar podcast i na tu temu. Tako da sad sam nekako usmjeren više na to, i naravno tu su uvijek aktualne domoljubne minute koje na Hrvatskom katoličkom radiju idu svakog dana u 2:30. To je nešto što često zaboravim istaknuti, jer mi je jednostavno toliko normalno. Domoljubne minute su zaista postale nekakav dio moje svakodnevnice. Ali evo, velim, tu su neki planovi i projekti. Sad ići će, još na HRT u stvari nije išlo, ići će za Dan pobjede jedna od epizoda o ženama u Domovinskom mm-hmm. ratu, njezina strana priče, i onda na jesen će ići još dvije epizode. Sad će ići priča o Velebitu iz ženske perspektive u ratu, još imam onda vukovarsku priču, imam još jedan film u kojem su protagonistice pripadnice prve gardijske brigade Tigrovi sa fokusom na zapadnu Slavoniju i južno bojište. Tako da, eto, to sad nešto što slijedi, što će publika moći pogledati na HRT-u i na mojem tom već spomenutom YouTube kanalu. Kad spominjamo domovinske dokumentarne filmove, onda još za kraj samo pitanje. Nedavno je bila i obljetnica smrti Andrije Andabaka, upravo o kojemu si snimio film pod nazivom Andrija Andabak, lovac na tenkove, ali tako? Pa evo, da. Čisto malo za podsjetnik za naše gledatelje. Pa evo, da. Film se može pronaći na YouTube kanalu Domovinski rat Borna Marinić. Ima već 100.000 pregleda, to je valjda dokaz da nešto vrijedi. Meni je to možda i osobno najdraži film mm-hmm. koji sam napravio. Tu sam i scenarist i redatelj, stvarno su bile uzde u mojim rukama, i zapravo sam taj film u sebi stvarao 5 godina, možda čak i dulje, kada sam sa njegovom obitelji krenuo razgovarati da bi možda bilo zgodno da to realiziramo. Čekali smo pravi trenutak, došao je, drago mi je, prošle godine, i evo ove godine se publika na HRT-u mogla upoznat s njime. I zaista Andrija je bio poseban čovjek, i drago mi da sam ga kroz taj film uspio prikazati ne samo kao ratnog heroja, nego najobičnijeg čovjeka, poput mnogih koji su te 91. bili pozvani braniti svoj kućni prag, jednostavno primorani, možda čak bolja riječ. Najnormalniji električar odjednom postaje čovjek koji uništio najviše tenkova u Domovinskom ratu. Mislim da je to zaista jedna koliko tužna, toliko i lijepa priča o Domovinskom ratu, i možda Andrija može biti pokazatelj za mnoge te ljude koji su dali život, dakle obični, na izgled mali ljudi, a zapravo ogromni heroji. Borna, ne preostaje mi ništa drugo nego zahvaliti ti na razgovoru. Evo, hvala. Ja sam prešao nekako na ti, pošto smo tu sa godinama, nadam se da je to u redu i da gledatelji neće zamijeniti. Hvala ti na pozivu, i baš mi je drago da sam došao u ovu emisiju, i nadam se da će gledatelji nešto i naučiti iz nje. Hvala još jednom.
U nastavku emisije doznajte što se u braniteljskom svijetu događalo u protekla 4 tjedna. Tridesetak hrvatskih branitelja, članova Slatinskog ogranka, udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, otisnulo se rijekom do grada heroja. Krenuli su Dravom iz Sopja u Virovitičko-podravskoj županiji i dvodnevnom regatom odali počast svojim poginulim suborcima. Prvenstveno nam je cilj druženje naših branitelja, znači svima nam je svakodnevnih problema dosta, dva dana ova mislim da ćemo provesti lijepo. Ja sam rodom iz Sopja, pa znam Dravo, ali ima puno mojih članova koji ne znaju uopće kako Drava izgleda, a tu smo malo da upoznaju i to je to. Ova je regata ističu prilika i da se prisjete svih zajedničkih akcija i slavnih dana naše povijesti. Znači nama, kao udruzi, kao svemu, sa prijateljima provesti lijepa dva dana na rijeci ovoj našoj Dravi, doći do Vukovara, pokloniti se tamo žrtvama i eto, to je prije svega cilj i održavati ovu tradiciju. Nadamo se, ovo je prvi puta, nadamo se da će to biti sad uzastopce skroz. Na put su se zaputili bez straha od hirovite rijeke i toplinskog vala koji proteklih dana vlada Hrvatskom, jer cijelim putem pratio ih je tim Hrvatske gorske službe spašavanja. Ne, to će biti uživanje. To će biti uživanje. Još uvijek sam u Hrvatskoj vojsci. Tako da neće biti. Biti će uživanje. Znači ne bojite se ni sunca ni... Pa čega? Čega se bojati? Nema bojanja. A nema ni razdvajanja branitelja, pa su se u ovome pothvatu članovima udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata pridružili i glasnici istine. Oni su dan kasnije prema Vukovaru krenuli cestovnim putem. Daćemo podršku našim suborcima, prijateljima, članovima udruge dragovoljaca Domovinskog rata, gradskog odbora Slatina, našem prijatelju Ozrenu, da ćemo i dočekati na njihovom cilju. To je onaj naš doprinos i uvijek smo zajedno, svi branitelji nastavljamo zajedno i uvijek je ista priča, sve u spomeni sjećanja na poginule hrvatske branitelje. Slatinska podružnica udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata lani je obnovila svoj rad i trenutno okuplja 100 članova. Trude se, napominju, čuvati istinu o Domovinskom ratu i promicati njegove vrijednosti, ali i različitim aktivnostima okupljati branitelje. Imamo još dva projekta ove godine, znači fišijadu u gradu Slatini, bez obzira što slatinskog ljeta nema, ali naša udruga je organizirala svake godine fišijadu i memorijal za naše branitelje poginule krajem 11. mjeseca. Razno raznim aktivnostima, pored moje udruge glasnice istina, znači trčanje memorijalnih utrka, biciklističke naše VBR poznate ekipe koja je, idemo za Knin, sada vozimo 3 dana do Knina, pod Oluje, tamo ćemo i trčati, tako da ono, to je naš stil života, način života i nije teško. Takav im način života, kažu, pomaže u braniteljskoj svakodnevici. Situacija je svugdje teška, to znamo i mislim da je ovo jedan vid pomoći da zaboravimo na naše... Neki članovi rade, neki ne rade u mirovini, primanja nikakva. Mislim da je ovo 2 dana druženja što nama svima treba. Eto, malo da se skrenemo od svakodnevnih problema. Uz to nije manje važno ni sjećanje i istina o Domovinskom ratu koju s ponosom pronose. Peti puta policijski službenici iz gotovo cijele Hrvatske odmjerili su snage u malom nogometu. I to na memorijalnom turniru u čast petorice poginulih virovitičkih policajaca. Iako je memorijalnog karaktera, na turniru nije nedostajalo sportskog duha. Naravno, onaj koji živi ovoga sportski život i koji ovoga igra taj nogomet i uvijek dođe tu da se natječe i da ostvari što bolji rezultat. Atmosfera je ovdje uvijek i više nego dobra, uvijek smo lijepo primljeni, odazovemo se zaista svake godine kad smo u mogućnosti. Mi naravno dođemo odigrati što bolje i uvijek naravno u sklopu nekog fair playa što većeg, ali bude tu. Prijateljske su utakmice, ali uvijek se bori za bodove i za gol više. Damir Babuk, Slavko Jagarinac, Damir Salopek, Darko Strugar te Željko Pemper svoje su živote prije 32 godine dali za Hrvatsku.
I to na Pakračkom ratištu koje je bilo jedno od najtežih i najkrvavijih u cijelom Domovinskom ratu. To su naši djelatnici koji su dali svoje živote za obol Republike Hrvatske, za našu domovinu. Isto tako ovaj memorijalni turnir nije samo u sjećanje na njih, već i na sve poginule policijske službenike ove policijske uprave koji su dali nemjerljiv doprinos. Na ovogodišnjem memorijalnom turniru okupilo se 15 policijskih uprava i više od 100 policajaca. Jake snage MUP-a su osim natjecateljskog karaktera pokazale i zajedništvo. Često se odazovemo ovoga na pogotovo na ovakve susrete jer nam je zaista čast ovoga što možemo predstavljati našu upravu i uvijek tu sretnemo i svoje neke vršnjake iz škole nekad i kolege i prijatelje, tako da zaista nam je lijepo što uvijek dođemo na ovakvo okupljenje. Cilj nam je da povežemo, znači, na razini cijele Republike Hrvatske sve policijske uprave, isto tako i susjedne nam Republike Mađarske s kojom imamo suradnju, koji su nam došli ovoga puta isto u goste, ali isto tako da povežemo i sve braniteljske udruge kako sa područja naše županije, grada, lokalnih općina, isto tako i sa područja cijele države. Pokušavamo prenijeti vrijednosti Domovinskog rata na naše mlađe kolege, mlade policajce i veliko mi je zadovoljstvo ovakav veliki odaziv. Kada ti se odazove 15 županija, 15 policijskih uprava iz cijele Hrvatske i dođu ti kolege policajci iz Mađarske, onda je to još dodatno zadovoljstvo i sad tom prilikom ne samo da obilježavamo, znači, tu žrtvu naših policajaca i promičemo istinu o Domovinskom ratu, nego eto, napravili smo događaj gdje dajemo mogućnost našim prijateljima da sklope nova poznanstva, nova prijateljstva, ali da poslije nas nastave obilježavati. Jer to bi značilo da životi ovih policajaca, ali i svih hrvatskih branitelja, nisu bili uzaludni. Poštovani gledatelji, poštovani hrvatski branitelji, stigli smo do kraja današnje emisije. Novu donosimo za 4 tjedna. Do tada, srdačan pozdrav!